Na put za Tursku krenuli smo Đerdapskom magistralom pravcem ka Negotinu da bi najkraćim putem ušli u Bugarsku, gde smo planirali da provedemo prvu nedelju našeg putovanja. Tamo bila napis Bulgarija. Gde je bila Bulgarija? Možda ne pogrešio? Yes. A? Najpre smo obišli Vidin, grad na Dunavu, da bi stigli u Belogradčik, mesto poznato po izraženim stenama posebnog oblika. Stići ćete na odredište. To liči na one... Meteore. Grad se smestio na visoko postavljenom prevoju između dveju dolina na preko 500 metara nadmorske visine. Čovek, majke ti, to lik čoveka, nema nos. Belogradčiške stene pripadaju grupi sedimentnih stena čija boja varira od crvene do žute, a neke dostižu visinu i do 200 metara. Na šta gledaš? Midžor. I ovaj deo ovde, je tako? Ovaj deo je Stara planina. Neobični oblici stena povezani su sa zanimljivim legendama i u istoriji su često imenovane po ljudima ili predmetima na koje podsećaju. Belogradčiška krepost, kako se kaže na bugarskom, je utvrđenje nastalo u doba Rimskog carstva i sastoji se iz 3 dela koje obuhvataju ukupnu površinu od 1 hektara. Ovaj deo najstrmiji. Njeni bedemi uklopljeni su u stanoviti masiv. U osnovi debeli su preko 2 metra i dostižu visinu do 12 metara. Tvrđava je danas jedna od najočuvanijih utvrda u Bugarskoj i nacionalni spomenik od izuzetnog značaja. Kako je lepo livadica onda između ove 3 stene. Uveče smo se upoznali i družili sa Elkom i njenim suprugom. Elka je rođaka Ljubena, našeg prijatelja iz Sofije, koji nam je obezbedio lokalne vodiče, svoje prijatelje i rođake, da nam pomognu u skoro svakom mestu koje smo posetili. Nakon noćenja i obilaska Belogradčika, upustili smo se u Sofiju kod porodice Petkov, Ljubena i Eli. Svaki dan karavan. I tako, muzičar. Da. Znači, vi ste gledali srpsku televiziju nekad? I srpska televizija i srpsko radio se slušaše, bili sa stvarni vremena. Da. I Lepa Brena sa helikopter. I Lepa Brena i zapisi se pravih i sad će se setim, Belo dugme ploči se kupoha i Ribja kost. Това беше музиката, нашата музика, на моята младост. А sad, не знам sad, имате такива групи? Нема вече. Nije to. Nije to. Nije to što je bilo. Аз в момента си фантазирам нещо. Това послух малко, като циганите, така. Като циганите. Ако се сетиш нещо като ромите, не като ромите. Защото като им кажат цигани, те се обиждат, те са роми. Виж, какво ни подариха. Това е сръбско вино, а там виж меденеците. Това да не са това произведение. Страхотни са. Това е за изложба. Това просто е за изложба, само да си взема телефона да ги снимам. Те си останат. U obilasku centra Sofije, Ljuben i Eli su bili naši vodiči. Това е една от най-красивите сгради в София, Народният театър във виенски стил, а това е най-сниманото дупе, казано по-сръбски най-сликаното дупе.
тези останки от обществени сгради, заедно с канализацията, заедно с централната улица, заедно с старата черква, са едни от най-старите разкопки и находки в София. Една от най-старите черкви, вижда се какво е останало от нея и колко е възстановено в сегашни дни. Света неделя, която е известна в това, че в нея се съхраняват костите на крал Милутин, крал Милутин, и се почита като светец, защото е построил повече черкви от всички останали крале, и сръбски, и български. Загинал е в България, по-късно мощите му са пренесени, и това е единствения гроб, който се знае със сигурност, чии кости пази. Пий, Милане. Пий, че ни чака пиво, което се прави в София и е без консерванти, без да, както виждате, не е филтрирано. Човек може да изпие и 20 бири и не се напива. Не боли глава. Не боли глава. Не боли глава. На здраве. Благодаря ви много. Добре дошли. Живели ли казвате? Живели. Живели, добре дошли. Казваме на здраве. Айде, на здраве. Posle obilaska Sofije, moderne prestonice Bugarske, uputili smo se u Veliko Trnovo, prestonicu Bugarske države tokom kraja srednjeg veka. U Velikom Trnovu je umro od posledica groznice prvi srpski arhijepiskop Sveti Sava 1236. godine. Tokom 19. veka grad je bio i stecište bugarskog narodnog preporoda, koji se danas ogleda u dobro očuvanom i veoma vrednom starom gradskom jezgru sa brojnim srednjovekovnim crkvama i kućama u orijentalnom stilu, posebno u delu Samovodske čaršije. Carski dvorac Carevac nalazi se u severozapadnom delu grada, u zatvorenom kompleksu okruženom utvrđenim zidom. Određenim danima tvrđava Carevac uveče postaje deo posebne svetlosne predstave, koju formiraju programirani svetlosni efekti i prateća zvučna podloga. Iz Velikog Trnova vozili smo dalje ka obali Crnog mora, tačnije do Varne, velikog grada i popularnog turističkog centra. U gradu smo se sreli sa Emilom, koji nas je proveo kroz centar grada i dao preporuke za dalje obilazak Crnomorske obale.
Na putu ka turskoj granici prvo naše narodno odredište bio je Nesebar, drevni srednjovekovni grad koji je danas pod zaštitom UNESCO. Tebe za mene da iskam. Čekaj da nađem. Crkva Svetog Stefana i Isus Hristos. Tu je brojem 6. Nesebar se nalazi na ostrvu koje je u novijem dobu spojeno uskim zemljouzom. Danas postoje ostaci iz helenističkog doba grada, kao i crkve iz perioda Vizantije i srednjeg veka, kada je grad pao pod otomansku vlast. Na mestu grada prvobitno je bilo tračko naselje Menebrija, koje je kolonizovano od strane Grka početkom 6. veka pre nove ere. Jedna od najstarijih građevina u gradu je crkva Svete Sofije, podignuta krajem 5. i početkom 6. veka nove ere. Stara čaršija i orijentalno nasleđe grada je od 19. veka obogaćeno izgradnjom drvenih kuća u istočno-rumelijskom grčkom stilu, koje je tipično za bugarsku crnomorsku obalu toga perioda. Možda bolje smo otvorili vrata. Šta? Smeštaj u Nesebaru smo pronašli na fantastičnom uzvišenju iznad dugačke plaže, pored južnog dela grada. Područje ušća reke Ropotamo obišli smo narednog dana. To je delom zaštićen prirodni park u kome smo imali priliku da vidimo lepe plaže i pejzaže, ali i divlje srne koje začudo nisu bile previše plašljive. Poslednje naše mesto na Crnom moru bila je slikovita obala u selu Varvara na samo 20 km od turske granice. Tu smo noćili da bi se ujutru uputili ka selu Malko Trnovo, gde je granični prelaz s Turskom.
U centru sela smo dopunili rezerve vode i sreli iznenađujuće prolaznike. Gde ste bili na moru? U Primorskom. Aha. U Primorskom smo. I tu smo još 4 dana. I sad idete u Tursku? Ne, nismo poneli pasoš. Ma prošle godine smo bili do Rezova tamo. Da. Super je, da. Inače, ja sam iz Beograda, živim već 5 godina u Sofiji. Da, Udala sam se. super, pa lepo. Da, a vi? Nije Srbin Bugarin, je tako? Da. A, govoriš srpski, je li tako? Da, Ja sam zdravila Lenci, inače. razumem se. To je ono, govori srpski da te ceo svet razume. Znaš za to? Ja ne vidim bilo nego on kaže, a eto, Beograđani stigli. Pošto zna gledao onaj film Žika Pavlović, ali Lude godine. Mnogo mi je drago da smo se upoznali, srećan put. Hvala. Produžetak putovanja, pozdravite na Tursku. Vidimo se. Javite se budete u Beogradu, popijemo kafu. Da, obavezno. Ajde. Ćao! Pošto smo prešli granicu, vozili smo pute prema jugoistoku tražeći mesto za prvu pauzu koju ćemo napraviti u Turskoj.